Povijest četvrtkom. Kada je 4. listopada 1957. Sovjetski savez lansirao u zemljinu orbitu prvi umjetni satelit Sputnik, mali je broj ljudi znao da se čovječanstvo otisnulo na novo veliko putovanje. Ali 12. travnja 1961. postalo je jasno da je čovjek krenuo na novu pustolovinu, koja će izmijeniti svijet. Toga je danas sovjetski kozmonaut Jurij Gagarin u svemirskom brodu Vostok poletio u svemir. Počela je svemirska utrka. Amerikanci su odgovorili na sovjetski izazov 5. svibnja 1961. kada je astronaut Alan Shepard poletio na svoj 15 minuta dug podorbitalni let. Shepardov je let potaknuo predsjednika Kennedyja da pred SAD-om i ostatkom svijeta postavi novi izazov, let na mjesec. O tome zašto je izabran mjesec govori voditelj Planetarija Tehničkog muzeja u Zagrebu Ante Radonić. Zašto baš mjesec? Pa naravno, ljudi su prvo letjeli u putanjama oko Zemlje, a mjesec nam je prvi susjed i naš jedini prirodni satelit. Znači, bilo je logično da će ljudi, nakon što pomalo osvoje putanje oko Zemlje, krenuti prema tom našem najbližem nebeskom tijelu. Američka agencija NASA prvo je bila napravila jedan program koji je sadržavao u planu let do mjeseca, oko mjeseca, ali ne odmah spuštanje na mjesec. Međutim, kako su stručnjaci u tadašnjem Sovjetskom savezu uspjeli obaviti povijesne letove, lansirati prvi satelit, lansirati prvog čovjeka u svemir, lansirati prve sonde u pravcu mjeseca, baciti prvu letjelicu na mjesec, to je Amerikance nagnalo da ne posustanu u svemirskoj utrci. Dakle, trebalo je Amerikancima vratiti njihovo pouzdanje, trebalo je znači dostići Ruse, prestići ih, i upravo zato je u svibnju 1961. godine pokojni američki predsjednik John Kennedy obećao naciji da će se Amerikanci iskrcati na mjesec do kraja 60-ih godina, znači do kraja te decenije, tog desetljeća. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. Ali poslati čovjeka na mjesec i vratiti ga sigurno na zemlju nije bio lak posao. Gene Kranz, čovjek koji je poslao većinu raketa iz programa Mercury i Gemini u svemir, kada je čuo za Kennedyjevo obećanje, zapitao se, je li taj čovjek lud? Je li on zna što treba učiniti da bi se otišlo na mjesec? Ali predsjednikovo obećanje se obično mora ispuniti. Kongres je otvorio svoju blagajnu. NASA je započela novi program Apollo. Prvo je trebalo odrediti način kako uopće doći do mjeseca. Bile su 3 osnovne varijante. Jedna varijanta je sadržavala letjelicu koja bi u jednom komadu sletjela na mjesec i onda poletjela s mjeseca prema zemlji. Znači, tu bi bio jedan svemirski brod, a ne 2 svemirska broda kao što je to ostvareno. Druga varijanta je bila da se 2 letjelice spajaju u putanje oko zemlje, lansirane s 2 rakete, pa da onda idu kao jedna letjelica do mjeseca i onda se vraća natrag na zemlju. I treća varijanta je ona koja je konačno usvojena, da se napravi zapovjedni ili matični svemirski brod i poseban mjesečni lunarni modul koji će se samo spuštati na mjesec, da bi se onda samo vratio do komandnog broda koji će astronaute vratiti na zemlju, jer ta je varijanta naravno bila jeftinija. Znači, bilo je lakše napraviti 2 svemirske letjelice da se ne bi na mjesec spuštalo i ono gorivo koje je potrebno za povratak na zemlju, pa tako i onaj pravi teški oklop koji je potreban kapsuli da je zaštiti pri ulasku u zemljenu atmosferu kada se poput meteora usije. I da je bila izabrana varijanta koja sadržava jedan svemirski brod, onda bi trebalo napraviti raketu nosač tešku oko 5000 tona. Ovako izabrana jedna ekonomičnija varijanta koja je zahtijevala raketu mase nešto manje od 3000 tona, koliko je bila masa rakete Saturn V. Za cijeli program Apollo trebalo je izdvojiti 24 milijarde dolara i naravno odmah su se javili ljudi koji su smatrali da je to bacanje novca, ali program se nije zaustavljao. Stotine poduzeća radile su dijelove za svemirski brod i za skoro svaki dio trebalo je iskušati nove tehnologije, metale i legure. Trebalo je napraviti kompjutere dovoljno jake da proračunavaju putanju broda. Svaki je dio broda morao biti 100% pouzdan. Oko 100.000 ljudi radilo je na tom programu kako bi do kraja desetljeća čovjek stupio na površinu mjeseca. Prvo je trebalo napraviti raketu dovoljno snažnu da 3 ljudi odvede na mjesec. Rezultat je bio jedno od tehnoloških čuda 20. stoljeća, raketa Saturn V.
Dakle, raketa Saturn V je najveća raketa i najteža raketa, najmoćnija raketa koja je ikad letila u svemir, znači do današnjega dana ništa slično po toj veličini, takve veličine nije letilo u svemir. Jer raketa Saturn V imala je startnu masu koja je u nekim misijama dostizala 2940 tona, znači skoro 3 milijuna kilograma. Od toga je 2500 tona otpadalo na raketno gorivo. I ta raketa Saturn V bila je visoka 110,5 metara, znači skoro 111 metara. A promjer njena prva 2 stupnja iznosio je 10 metara. Recimo samo da je prvi stupanj, koji je prazan, težio 150 tona, sadržavao oko 2000 tona goriva i prvi stupanj je mogao ubrzati raketu do brzine od preko 2 km u jednoj sekundi. A 5 najsnažnijih motora na tekuće gorivo na svijetu, 5 motora trošilo je svake sekunde 13,5 tona goriva. To su motori F1 koji se nalaze u prvom stupnju rakete Saturn V. A zanimljivo je da su drugi i treći stupanj rakete Saturn V koristili kao gorivo tekući vodik i tekući kisik, što je bila najbolja kombinacija kemijskog goriva i danas je to najbolja kombinacija kemijskog goriva. U ono vrijeme nije bilo lako napraviti tako jake, snažne motore koji troše tekući vodik i tekući kisik i to je omogućilo da Saturn V bude tako moćna raketa kao što je bila. Inače bi sa nekim drugim gorivima trebalo napraviti još veću raketu. Treba reći da su motori G2 koji se nalaze 5 komada na drugom stupnju, a jedan motor na trećem stupnju Saturna V, bili motori koji su stvarali potresnu silu koja je bila ekvivalentna težini tijela mase 91 tonu. To su bili motori, znači, koji troše vodik i kisik. To su bili tada najjači motori koji troše takvo gorivo, vodik kao gorivo i kisik kao oksidator. Nije bilo lako riješiti te motore, napraviti te motore, jer se tekući vodik drži na temperaturi od oko minus 240 stupnjeva Celzijusa, dok se tekući kisik drži na temperaturi od oko minus 180 stupnjeva Celzijusa. Zato nije bilo lako riješiti problem tehnički sa ventilima kroz koje prolaze tako hladne materije. Nakon rakete trebalo je napraviti zapovjedni modul, dio svemirskoga broda u kojem bi astronauti trebali živjeti tijekom leta do mjeseca i mjesečev modul u kojem se astronauti spuštaju na površinu mjeseca. Treba reći da je kompozicija sastavljena od zapovjednog svemirskog broda Apollo i mjesečevog broda vrlo složena kompozicija. Sam zapovjedni ili matični brod Apollo sastoji se od 2 osnovna dijela. To je komandni modul ili zapovjedni modul, jedna komandna kapsula, možemo reći. Kapsula koja je visoka 3,5 metra, široka 4 metra i u njoj se nalazi kabina u kojoj ima 6 kubičnih metara životnog prostora u kojoj sjede 3 astronauta. Ta kapsula samostalno leti samo kad se vraća u zemljinu atmosferu, ali u toku gotovo cijelog leta ta kapsula, taj komandni modul je spojen sa servisnim modulom. Servisni modul ima jedan oblik valjka promjera 4 metra i dužine 7 metara, a taj servisni modul sadrži značajne količine goriva koje su potrebne za njegov snažni raketni motor koji treba kompoziciju ubaciti u putanje oko mjeseca i ponovo iz putanja oko mjeseca vratiti u pravcu Zemlje. A ujedno u servisnom modulu nalaze se spremnici sa tekućim kisikom i tekućim vodikom koji pomoću gorivih ćelija stvaraju električnu energiju, također stvaraju vodu i još opskrbljuju komandni modul, odnosno kabinu, sa potrebnim kisikom. Treba reći da je mjesečeva letilica ili takozvani lunarni modul, mjesečev modul, jedna dvostepena raketna letilica. Naime, mjesečev modul ima oko 15 tona u masi kad je pun goriva, dok zapovjedni matični brod ima oko 30 tona. Znači, te dvije letilice zajedno, matična letilica, Apollo i lunarni modul, imaju zajedno 45 tona. To je ta zapravo kompletna kompozicija Apollo, matični brod i mjesečev brod. Dakle, mjesečev brod kao dvostepena letilica visok je 7 metara. Prvi stupanj nosi oko 8 tona goriva koje je potrebno za motor za spuštanje, za slijetanje na površinu mjeseca. A gornji stupanj mjesečevog modula nosi svega oko 2,5 tone goriva, što je potrebno da se taj gornji minijaturni dio mjesečevog broda podigne s mjeseca i dovede dva astronauta u putanje oko mjeseca gdje ih čeka zapovjedni brod kojim će se oni vratiti na Zemlju. Znači, vidimo kako je to sve skupa bila jedna vrlo složena raketna kombinacija koja je trebala na jedan najekonomičniji način omogućiti ovakav let na mjesec, a ipak možemo reći to je sve skupa bilo jako skupo. Zašto? Zato što se i raketa Saturn V
i pojedini svemirski brod mogao uporabiti samo za jednu svemirsku misiju. Znači, raketa Saturn V, koja je koštala tadašnjih $120 milijuna, ona se mogla samo jednom ispaliti, a za novi let, naravno, trebala je nova raketa i svi ostali elementi, svi svemirski brodovi morali su biti opet novi za novu svemirsku misiju. I na kraju trebalo je odabrati ljude koji će u tom svemirskom brodu otići na mjesec. Tražili su se najbolji od najboljih, hladnokrvni pokusni piloti koji se mogu snaći u stresnim i teškim situacijama. Dodušeni veterani iz programa Mercury i Gemini nisu bili odbačeni. Tako recimo Neil Armstrong, prvi čovjek koji je stigao na mjesec, on je dobio dosta dobre poene kao član svemirskog broda, član posade, dvočlane posade svemirskog broda Gemini 8. Naime, svemirski brod Gemini 8 obavio je prvo spajanje u svemiru, mehaničko spajanje u svemiru u orbiti oko Zemlje sa raketom Meidžina, ali neposredno poslije spajanja došlo je do jednog tehničkog kvara i kompozicija se počela nekontrolirano vrtiti oko uzdužne osi. Neil Armstrong je pokazao veliku presebnost, odvojio je svemirski brod i obavio prisilno spuštanje, dakle trebalo je što prije vratiti se na Zemlju. I upravo je takva snalažljivost Neil Armstronga u misiji Gemini 8 njemu pomogla da postane i zapovjednik prve ekspedicije s ljudskom posadom na mjesecu. Prvi let Apola završio je nesrećom. Gus Grissom, jedan od 7 Mercury astronauta, Edward White, prvi Amerikanac koji je izveo svemirsku šetnju, i Roger Chaffee poginuli su tijekom treninga za prvi let svemirskog broda Apollo. U zapovjednom modulu atmosfera je bila od čistog kisika i kada je došlo do kratkog spoja, na jednom od sustava broda kisik se zapalio i astronauti, ne mogavši otvoriti vrata kapsule, živi su izgorili, ali program se morao nastaviti. Let Apollo 8 pao je uoči božićnih blagdana. SAD su prošle kroz najkrvaviju godinu u Vijetnamu. Jugoistočna je Azija bila u plamenu. Sovjetski je savez tenkovima pregazio praško proljeće i astronauti su takvom svijetu poslali božićnu čestitku uz prizore izlaska mjeseca, čitajući iz knjige Postanka. Has a message that we would like to send to you. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." And from the crew of Apollo 8, we close with good night, good luck, a Merry Christmas, and God bless all of you on the good earth. NASA je bila zatrpana pismima. U jednom je pisalo: "Hvala ti, Apollo 8, spasio si 1968. godinu." Let Apollo 10 bio je generalna proba za spuštanje na mjesec. Provjereni su svi sustavi i vodstvo NASA uvjerilo se da je svemirski brod Apollo dovoljno pouzdan da se njime pošalju ljudi na mjesec i sigurno se vrate na Zemlju. Ali stručnjaci NASA primijetili su da neke stvari ipak otežavaju život astronauta u svemirskom brodu. Na primjer, sustav za skupljanje i izbacivanje tjelesnog otpada bio je dobar, ali je živcirao posadu. Vrećice za fekalije lako su se zatvarale i skladištile u praznim sanducima za hranu. Ali te vrećice nisu bile prikladne i obično se iza njih širio neugodan miris. Za svaku njihovu upotrebu posadi je trebalo od 45 do 60 minuta, tako da su oni odlagali veliku nuždu što je više bilo moguće. Tijekom 11 dana leta, 3 člana posade obavila su samo 12 velikih nuždi. Uz to, liječnici koji su se brinuli za tjelesno i duševno zdravlje astronauta primijetili su da sitnice mogu unijeti nemir u posadu, a posada radi visokostresni posao u prostoru velikom 6 kubičnih metara. Gunđavost posade uzrokovana je tjelesnom neudobnošću. Nakon 15 sati leta Shiraz se prehladio, a Cunningham i Eisele su prehladu dobili od njega. Prehlada je neugodna i na Zemlji, a u bestežinskom stanju u svemiru predstavlja još veći problem. Sluz se skuplja, puni nos ne prolaze i ne cijedi se iz glave. Jedina je pomoć žestoko ispuhavanje nosa, što je bolno za uši ostalih članova posade. Pri povratku na Zemlju posada je odbila staviti kacige jer bi ih to spriječilo u ispuhavanju noseva.
Tada je došao red na Apollo 11. Odobrena je bila posada u sastavu zapovjednik Neil Armstrong, pilot mjesečevog modula Edwin Aldrin i pilot zapovjednog modula Michael Collins. Michael Collinsu, pilotu zapovjednog modula, nije ulazilo u glavu da je od svih ljudi na ovom svijetu baš njemu ukazana čast da bude među trojicom ljudi koji će prvi poletiti na mjesec. Evo me, bijelac, star 38 godina, visok 5 stopa i 11 inča, težak 82 kilograma, s plaćom od $17,000 na godinu. Stanovnik jednog predgrađa u Teksasu. Stanje duha nemirno i trebaju me ispaliti na mjesec. Da, na mjesec. 16. srpanj 1969. određen je kao dan lansiranja Apollo 11 na mjesec. O tijeku toga leta govori Ante Radonić, voditelj planetarija Tehničkog muzeja u Zagrebu. Montaža velike rakete Saturn V odvijala se u jednoj zgradi koja je možda i danas još uvijek najveća zgrada na svijetu po svom volumenu. Zgrada koja je visoka 158 metara u tlocrtu, ona ima dimenzije 180 puta 210 metara. I tu se moglo sklapati istovremeno nekoliko raketa Saturn V. A raketa je zatim od te velike montažne zgrade bila transportirana na udaljenost od 5,5 km do mjesta za lansiranje. Bila je transportirana na velikom transporteru koji je ostao sačuvan pa se i dan danas koristi za transport Space Shuttle. To je najveći takav transporter gusjeničar, transporter koji je težak oko 2.500 tona, koji ima 8 gusjenica i svaka ploča na toj gusjenici je teška 1 tonu. Dakle, to teško transportno vozilo sa gusjenicama kreće se maksimalnom brzinom od 1,5 km na sat, a na sebi nosi raketu koja tada još nema gorivo, ali nosi i tešku lansirnu rampu, tako da je kompletna masa rakete, rampe i cijelog tog gusjeničara koji se polako kreće po stazi, cijela masa je preko 7.000 tona. Evo, to teško vozilo ide po jednoj betonskoj pisti široko 40 metara do mjesta gdje se raketa postavlja na mjesto za lansiranje, a sam gusjeničar se onda odvodi sa strane na svoje parkiralište, tako da on nije ispod rakete u vrijeme lansiranja, tako da se ne može oštetiti. Treba reći da su astronauti Apollo 11, kad su išli na svoj prvi let, oni su ustali po lokalnom vremenu ujutro u 4 sata i 15 minuta i prvo su otišli na doručak. Taj doručak trojke Apollo 11 sastojao se prvo je bio sok od naranče, onda je bio jedan pečeni odrezak, zatim tu je bio još tost i miješana jaja, odnosno kajgana recimo, i onda poslije toga kafa. I poslije toga su astronauti išli na oblačenje svojih odijela, a onda ih je specijalno vozilo do mjesta lansiranja. Treba reći da je prošlo negdje otprilike blizu 2,5 sata do 3 sata od ustajanja astronauta pa do ulaska u samu kabinu. Oni su u kabinu ušli oko 2,5 sata prije trenutka lansiranja. Odbrojavanje se nastavilo. Nije bilo problema s brodom. Tupi metalni udarac označio je da su crpke za gorivo odvojene od rakete. Još nekoliko trenutaka i 5 motora rakete Saturn V oslobodit će preko 3,5 milijuna kilograma potiska i poslati Apollo 11 na mjesec. U tim je trenucima Collinsovu pozornost privukao podeblji džep na Armstrongovu svemirskom odijelu. U tom trenutku najvažniji zapovjedni dio je pored Nila, uz njegovo lijevo koljeno. To je ručka za izvanredni prekid leta. Ako je okrene za 30 stupnjeva u pravcu kazaljke na satu, pale se 3 rakete i odvajaju zapovjedni modul od ostatka rakete. Na svom svemirskom odijelu, na strani gdje je ta ručka, Neil je imao veliki džep i izgledalo je da će, ako samo malo pomakne svoju lijevu nogu, udariti u tu ručku. Upozorio sam ga na to i on je brzo zgrabio taj džep i zagurao ga na drugu stranu. Ali to još uvijek nije izgledalo sigurno. Isuse, u tom sam trenutku vidio naslove u novinama. Let na mjesec završio u oceanu. Greška posade priopćili u povjerenju visoki dužnosnici NASA. Posljednja poruka od zapovjednika Armstronga. Ups! 30 seconds and counting. Astronauts report it feels good. T-minus 25 seconds. 20 seconds and counting. T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running.
liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Na kraju odbrojavanja 5 motora F-1 proizvode više od 3,5 milijuna kilograma potiska. Raketa se oslobađa držača koji ju drže uz lancinu rampu i počinje vožnja prema mjesecu. Turbopumpe koje zajedno oslobađaju energiju jednaku onoj od 30 dizel lokomotiva tjeraju 15 tona goriva u sekundi u motore raketa. Collins je trenutke odvajanja rakete od zemlje ovako opisao. Tu zvijer možete osjetiti. Trese, lupa, udara. Bacani smo lijevo i desno u grčevitim malenim trzajevima na naše sigurnosne pojasave. Polijetala je ludo, poput živčane dame u velikome automobilu niz vrlo usku ulicu i pomislio sam, nadam se da zna kud ide, jer smo 10 sekundi bili opasno blizu tornju za lansiranje. Kompletan let te trostepene rakete do ulaska u putanje oko zemlje trajao je oko 12 minuta. U tom prilikom najveće ubrzanje koje su astronauti trpjeli, to je bilo ubrzanje od oko 6G. To znači da su u jednom trenutku astronauti osjećali kao da im je težina 6 puta povećana. Njihova težina je bila 6 puta povećana jer je toliko bilo ubrzanje rakete, ubrzanje 6 puta veće od ubrzanja zemljine sile teže. To je bilo najveće opterećenje koje su znači astronauti trpjeli u toj svojoj misiji. Treći stupanj rakete je bio ugašen pri ulasku u putanje oko zemlje na jednoj maloj visini od oko 200 km, kada kompozicija raketna treba napraviti skoro 2 kruga oko zemlje, da se vidi kakva je putanja, da li je raketa dobro funkcionirala, a onda se donosi odluka da se po drugi put upali treći stupanj rakete Saturn V, da može svemirsku kompoziciju ubrzati do one konačne brzine, to je otprilike brzina oslobađanja ili druga kozmička brzina, znači oko 11 km u sekundi, da svemirska kompozicija može biti izbačena na put prema mjesecu. A ta početna brzina za izbacivanje prema mjesecu je otprilike 34 puta veća od brzine zvuka. I tako kad je dobio tu brzinu oslobađanja, svemirski brod Apollo je krenuo u pravcu mjeseca. No nakon odvajanja od trećeg stupnja rakete Saturn V, svemirski brod Apollo sa svoja 3 astronauta morao se prvo okrenuti za 180 stupnjeva, te se spojiti sa mjesečevim brodom koji je bio u jednom specijalnom adapteru na gornjem dijelu trećeg stupnja rakete. Onda je trebalo spojiti 2 broda. Pomoću eksplozivnih veza mjesečev brod je bio odvojen od zadnjih stupnja rakete i tek tada su zapovjedni lunarni modul bili spojeni kao jedna cjelina i zajedno su mogli nastaviti let do mjeseca, a let od zemlje do mjeseca u jednom smjeru trajao je približno 3 dana. Na tom putu do mjeseca na 4 mjesta su bile predviđene korekcije putanje, znači treba brzinu malo povećati ili malo smanjiti da bi brod točno precizno stigao u određenu točku iznad mjeseca. No 4 predviđene korekcije zapravo trebalo je baviti samo jednu malu korekciju gdje je glavni motor letjelice bio upaljen svega 3 sekunde i ta popravka je bila sasvim dobra jer je brod bio znači na jednoj dosta sigurnoj putanji za let do mjeseca. Vrlo je zanimljivo kada svemirska kompozicija dolazi u jedno područje koje se nalazi oko 66.000 km od mjesečeve površine, gdje se zapravo izjednačavaju gravitacija Zemlje i gravitacija mjeseca. Sve do te točke gravitacija Zemlje je zapravo smanjivala brzinu svemirskog broda, pa je njegova brzina bila spala na otprilike 1 km u sekundi. Znači, ta brzina je bila 11 puta manja od one brzine koju je brod Apollo imao nakon gašenja zadnjeg stupnja rakete Saturn V. A onda je počela sve više djelovati gravitacija mjeseca koja je nadjačala gravitaciju Zemlje, pa se onda brod Apollo počeo ubrzavati. I kada je stigao u blizinu mjeseca, njegova brzina je bila već oko 2,5 km u sekundi. I tada je trebalo upaliti glavni motor servisnog modula matičnog broda Apollo, da bi bila brzina smanjena, jer bez smanjenja brzine bi letjelica projurila pored mjeseca, ali ne bi mogla biti zarobljena u gravitacijskom polju mjeseca. Prema tome, smanjivanje brzine za približno oko 1 km u sekundi bilo je omogućeno brodu Apollo da uđe u jednu putanju oko mjeseca, to jest da postane umjetni mjesečev satelit. I ta prva putanja je bila minimalna visina od mjeseca 115 km, maksimalna udaljenost od mjeseca oko 315 km. Nakon 2 kruga putanja je bila kružna na visini od oko 115 km iznad površine mjeseca i svaka 2 sata je svemirski brod oblijetao oko mjeseca. Treba reći da je ovaj matični brod Apollo bio nazvan Columbia. Znači, Columbia bio naziv za matični brod Apollo 11, a lunarni modul Apollo 11 dobio je naziv Orao. To su bili, znači, nadimci za ove 2 svemirske letjelice
koje su ostvarivale misiju Apollo 11. U 6 kubičnih metara životnog prostora astronauti su morali provesti put od Zemlje do Mjeseca. Što su radili tih par dana dok su putovali prema Mjesecu i kako su živjeli u zapovjednom modulu? Astronauti moraju vršiti mnogobrojne provjere svojih instrumenata na letjelici da bi kontrola na Zemlji bila sigurna da je sve u redu. Kad je u pitanju navigacija, recimo, kad treba ustanoviti položaj letjelice, to rade i oni na Zemlji, a rade i astronauti sa instrumentima koje imaju na brodu. Oni su imali na brodu poseban svemirski sekstant, imali teleskop s kojim bi su morali tražiti određenu zvijezdu potrebnu za navigaciju, tako da su astronauti mogli i morali provjeriti svoj položaj u prostoru. Pomoću instrumenata u komandnom brodu su mogli provjeriti pravac leta, brzinu leta, orijentiranost broda u prostoru i sve te podatke su morali razmjenjivati sa Zemljom. A bilo je tu puno instrumenata koje je trebalo provjeriti i očitati njihovo stanje. Tako da su astronauti imali pune ruke posla i oni su recimo 16 sati dnevno imali određene zadatke, a otprilike 8 sati je bilo predviđeno za spavanje. Astronauti su bili na dosta jednostavnim sjedalima ili ležajima, ali ti se ležajevi mogu pretvoriti tako da astronaut može zauzimati svojevrsni sjedeći stav, poluležeći stav ili ležeći stav. Znači ta sjedala su se mogla malo modificirati i bila su vrlo jednostavna. Znači jedan astronaut ima u prosjeku 2 kubična metra, znači sve skupa je bilo 6 kubičnih metara životnog prostora, jedan vrlo skučeni prostor. Hrana je uglavnom bila dehidrirana, pa bi astronaut morao dodati određenu vodu koju je mogao birati da li vodu od plus 70 stupnjeva Celzijusa ili vodu na plus 13 stupnjeva Celzijusa, a kada je odrezao vrh određene vrećice, onda je pritiskom na vrećicu mogao tu hranu ugurati u svoja usta, tako su astronauti mogli da se hrane u tom beztežinskom stanju. Postojali su posebni uređaji koji su apsorbirali, to je litijev hidroksid, koji je apsorbirao ugljični dioksid u kabini, zatim poseban aspirator koji je apsorbirao neugodne mirise u kabini i poseban uređaj koji je uvlačio sve one sitne čestice koje su lebdjele u beztežinskom stanju, znači u kabinu, koje su mogle smetati i koje su na kraju krajeva mogle astronautu ući u usta i napraviti mu dodatne probleme. Znači astronauti su imali dosta posla u tom skučenom prostoru, nije bilo lako, ali im bilo je vremena čak i za direktne televizijske emisije, pa za vrijeme leta od Zemlje do Mjeseca bile su 3 TV prenosa kad su astronauti izvještavali o onome što rade, pokazivali su gledateljima na Zemlji čime se sve bave, a kada bi se astronauti ujutro budili, onda bi im sa Zemlje dali određene vijesti i određene sportske novosti, tako da astronauti budu obavješteni o svemu onome što se na Zemlji događalo, dok su oni bili u tom hermetičkom prostoru i nalazili se na putu od Zemlje prema Mjesecu. 14 sati nakon lansiranja pričvrstili smo kapke na prozore broda koji se sporo okretao i krenuli smo na počinak. Drugi, treći dan obavljali smo kućanske poslove. Provjeravali smo i održavali brod. Odradili smo i TV emisiju za Zemlju. U sažetku vijesti što nam je slao Houston, čuli smo da je Moskovska Pravda proglasila Neila Armstronga carem svemirskog broda Apollo. Ali car i njegova 2 podanika znali su da se bliži najvažniji i najopasniji dio misije, spuštanje na Mjesec. U teoriji sve je trebalo besprijekorno raditi, ali oni su bili ti koji su morali provjeriti koliko su teorije nasilnih stručnjaka provedive u praksi. 4. je dan bio drugačiji. Umjesto 9 sati sna odspavao sam 7 jadnih sati. Usprkos našim naporima da sačuvamo energiju, pritisak nas je svladao i osjećao sam da je medeni mjesec gotov i da će naša mala ružičasta tjelešca uskoro morati započeti s ozbiljnim poslom. Prvi šok nastupio kad smo se prestali okretati i nakon jednog dana ponovno smo vidjeli mjesec. Mjesec koji sam poznavao cijelog svoga života, dvodimenzionalni žuti disk na nebu, negdje je nestao. Zamijenila ga je zastrašujuća kugla, koja je ispunila cijeli prozor. Osjećao sam da mogu posegnuti rukom i dodirnuti ga. Povijest četvrtkom. Dan odluke započeo je pozivom za buđenje kontrole leta u Houstonu. Prvi ga je čuo Michael Collins. Apollo 11, Apollo 11, dobro jutro od crne momčadi. Govore li to meni? Trebalo mi je 20 sekundi da dođem do mikrofona i pospano im odgovorim. Spavao sam samo 5 sati. Teško sam zaspao i teško se razbudio. Neil, Buzz i ja sklepali smo nekakav doručak i spremali se za prebacivanje stvari u mjesečev modul. Zatvorio sam pregradu.
Stalno sam pri radiju. Provjeravam kako napredujemo s bazom. 5 minuta i 15 sekundi otkako smo počeli, visina je dobra. Čujem baza kako traži da ih još ne otpuštam. Nema problema, mogu čekati cijeli dan. Kako je car? Danas je nešto tih. Čujem Nila kako gunđa. Tu sam i udaram. Nadam se da udara po prekidačima. Sve što ti mogu reći je da se čuvaš revolucije. Ne dobivši odgovor, formalno sam ih pozdravio. Vi, mačke, pazite što radite na mjesecu. Baz je radosno odgovorio. Ok, Mike. Pritisnuo sam prekidač i odvojio ih od zapovjednog modula. S nosom na prozoru i kamerom u rukama gledao sam ih kako odlaze. Dakle, 2 astronauta, Neil Armstrong i Edwin Aldrin, prešli su u mjesečev modul, nakon čega je izvršeno odvajanje mjesečevog modula od matičnog broda, od broda Kolumbije. To znači odvajanje obavljeno je na visini nešto veće od 100 km iznad mjeseca. Po prvi put je bio upaljen raketni motor lunarnog modula zvanog Orao, da bi on ušao jednu novu putanju koja ga je vodila na samo 15 km iznad mjesečevog tla. A onda na visini od 15 km po drugi put je upaljen motor za slijetanje na mjesečevom brodu Orao, koji je trebao raditi, radio je nešto više od 12 minuta i koji je ostvario samo spuštanje na mjesec. Za vrijeme tog spuštanja Neil Armstrong je upravljao lunarnim modulom, dok je Edwin Aldrin očitavao instrumente, pa je govorio kolika je visina, kolika je brzina leta, koliko je svemirska letjelica nagnuta, koliko je njena uzdužna os nagnuta prema mjesecu i tako dalje. I tako je teklo spuštanje. Astronauti su imali, svaki imao ispred sebe jedan prozor oblika trokuta kroz koji je mogao promatrati površinu mjeseca. Međutim, spuštanje nije išlo glatko. Michaela Collinsa u zapovjednom modulu u mjesečevoj orbiti neugodno je iznenadila poruka iz mjesečevog modula. 5 minuta nakon paljenja, kada sam bio iznad njih, Orao se oglasio. Uzbuna, zarežao je Neil, broj 1202. Koji je to vrag? Nemam šifre uzbuna u svom kompjutoru i dok sam gužvao priručnike, Houston se javio. Čujemo vas, nastavite. Drugim riječima, nema problema. Kasnije sam saznao da se zagušio kompjutor u mjesečevom modulu. Kontrola leta u Houstonu napeto je slušala baza Aldrina, kako odbrojava stope koje su dijelile mjesečev modul od površine mjeseca. 30 seconds. Contact light. Okay, engine stop. APO auto detent. Auto detent. Hold control both auto detent engine command override off. Engine on off. Port 13 is in. Motor je zaustavljen. Upalila su se svjetla. Mjesečev je modul sletio na mjesec, ali se kontroli leta u Houstonu nije svidjela kratka tišina koja je nastupila nakon toga, pa su potaknuli astronaute da ostanu u stalnoj vezi s Houstonom. I tada su kontroli leta i svijetu došle milozvučne riječi. O Houston, ovdje baza tišine. Orao je sletio. U kontroli leta mogli su ponovo početi disati. Roger, Tranquility, we copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot. Treba reći da je greška pri slijetanju bila oko 6,5 km. Naime, zbog trzaja u putanju oko mjeseca došlo je do jedne nepredviđene promjene da je mjesečev brod trebao sletjeti 6,5 km dalje od predviđenog mjesta i kad je Neil Armstrong vidio da brod ide u pravcu jednog kratera koji je širok oko 100 metara, u kojem ima dosta nezgodnih stijena, onda je naravno morao produžiti let, neko vrijeme je lebdio nad mjesecom i lagano se kretao naprijed da bi došao do mjesta koje je ravno i pogodno za slijetanje. Tako je Neil Armstrong neko vrijeme lebdio, upravljao svemirskim brodom koji se lagano kretao nad mjesecom da bi našao povoljno mjesto za slijetanje. I konačno kad je našao povoljno mjesto za slijetanje, slijetanje je obavljeno. U trenutku slijetanja, kad su posebni pipci koji se nalaze ispod mjesečevih nogara mjesečeve letjelice, kad su ti pipci dotaknuli mjesečevo tlo, u tom trenutku se upalila crvena lampa u lunarnom modulu i automatski bio ugašen motor za slijetanje. I onda je letjelica lagano sjela na mjesec. Na sva 4 nogara letjelica imala teleskopske amortizere koji su se mogli uvući oko 80 cm da bi ublažile taj udarac tog laganog spuštanja
na mjesečevo tlo. A pri radu tog raketnog motora bila se podigla mjesečeva prašina, ta fina mjesečeva prašina koju je to, možemo reći, nitko nije gotovo milijardama godina uznemiravao. Ta prašina se lagano bila podigla zbog djelovanja, zbog rada, znači samog raketnog motora koji je spuštao svemirsku letjelicu, dakle mjesečev brod nazvan Orao. Treba reći da je još bilo ostalo možda goriva za nekih pola minute leta. Znači da astronauti nisu u daljnjih pola minute našli povoljan teren za slijetanje, onda bi morali automatski uključiti stupanj za uslijetanje i odmah bi poletjeli iako nisu ni stigli na mjesec. Znači bilo je to predviđeno da u slučaju da se gorivo potroši ili u nekoj drugoj situaciji da se može prekinuti spuštanje i da se paljenjem motora može odmah krenuti na uzlijetanje i let u pravcu ulaska u putanju oko mjeseca. No, spuštanje je uspješno obavljeno i astronaut je čekao mali odmor. Treba reći da astronauti su bili dosta nestrpljivi za izlazak van letjelice na samu površinu mjeseca, tako da je taj izlazak napravljen nešto ranije nego što je bilo predviđeno. Ali ipak su se astronauti morali prvo malo odmoriti. Kad su ispitali uređaje i vidjeli da je u letjelici sve u redu, da će ona moći normalno poletjeti s mjeseca, moglo se pristupiti silasku na samu površinu mjeseca. Samo spuštanje na mjesec je bilo po našem vremenu u 21 sat i 18 minuta 20. srpnja 1969. godine. Konačno je došao trenutak za šetnju po mjesecu. Neil Armstrong stao je na zadnju prečku ljestava i izvještavao o tome kako izgleda mjesečeva površina. Inače, kada je Neil Armstrong sljedećeg jutra po našem vremenu, dakle u toku te noći otvorio vrata, prije toga morali su astronauti prvo usisati pomoć uređaja. Uređaji su isisali sav kisik iz kabine, da kabina znači bude prazna, da bude znači zrakoprazan prostor, da se može otvoriti poklopac te kabine i onda je Neil Armstrong prvi počeo silazak niz stepenice u svom skafanderu koji je imao poseban ranac na leđima gdje je bio kisik i uređaji potrebni za život astronauta. Tako je Neil Armstrong niz ljestve, niz stepenice sišao je do donjeg dijela nogara letjelice. Taj donji dio nogara ima jedan tanjurasti završetak na kome je Neil Armstrong stajao, a pri tome je on uključio i posebnu televizijsku kameru na nogaru letjelice i ta televizijska kamera je od tada počela ljudima na zemlji prenositi silazak Armstronga na samu površinu mjeseca. Treba reći da je 100 milijuna ljudi na zemlji tada sjedilo kraj svojih TV ekrana i direktno pratilo kako će Neil Armstrong izvesti taj svoj prvi korak na mjesecu. Prenos je bio u crno-bijeloj tehnici. Neil Armstrong je onda lagano lijevom nogom dotaknuo mjesečevo tlo i tako je on po prvi put zakoračio na mjesečevu površinu. I tada je izgovorio svoje čuvene riječi. Ovo je mali korak za čovjeka, ali veliki korak za čovječanstvo. Inače, Neil Armstrong se malo vratio, htio odmah provjeriti kako će izgledati povratak u mjesečev brod, jer od zadnje stepenice pa do površine mjeseca ima otprilike preko 1 metar visinske razlike. I onda je Neil Armstrong malo poskočio na prvu stepenicu ljestava da provjeri kako će se on vratiti natrag. A tek poslije toga je u pravom smislu započeo svoju šetnju po mjesecu i onda je uzeo TV kameru i na jedan poseban stalak je montirao 10 metara dalje od svemirskog broda i od tada je ta TV kamera snimala točno ono područje na kojem su astronauti obavljali dakle predviđene zadatke. Poslije Neil Armstronga, koji je po našem vremenu sišao na površinu mjeseca 21. srpnja i to u 3 sata i 56 minuta ujutro, poslije Neil Armstronga i Edwin Aldrin je sišao na mjesečevo tlo. Zanimljivo je da kada je Neil Armstrong stupio na mjesečevo tlo, tada je u Zagrebu Grički top imao jedno izvanredno opaljenje, znači upalio u čast tog prvog koraka jednog čovjeka na našem prvom nebeskom susjedu, našem mjesecu. Nakon toga, na površinu mjeseca, zakoračio je Edwin Buzz Aldrin. Otvorili smo pregradu i Neil sa mnom kao navigatorom pokušavao se provući kroz taj maleni otvor. Činilo mi se da je vječnost prošla dok nisam čuo Neila kako govori: ovo je mali korak za čovjeka, veliki korak za čovječanstvo. U manje od 15 minuta provukao sam se kroz pregradu i stupio na površinu mjeseca, na kojoj je Neil
u dobroj tradiciji svih turista, s kamerom snimao moj dolazak. Treba reći da je prva svemirska šetnja, jedina svemirska šetnja astronauta Apollo 11 mjesecu trajala oko 2 sata. Astronauti su uzeli određene uzorke tla, prikupili su 21 kg uzoraka mješave prašine i kamenja, koji su zatim vraćeni na zemlju, i treba reći da su astronauti postavili određene znanstvene instrumente, postavili su specijalnu foliju koja prikuplja čestice sunčevog vjetra, protone, elektrone, i ta folija je bila vraćena na zemlju. Postavili su seizmometar koji je ostao na mjesecu i mjerio je potrese na mjesecu, i postavili su laserski reflektor koji je služio za precizno određivanje udaljenosti između zemlje i mjeseca. Astronauti su se vratili u svoju letjelicu. Nakon 21,5 sat boravka broda na mjesecu, astronauti su uzletili s mjeseca u brodu Orao, spojili se opet u putanju mjeseca s komandnim brodom, gdje je bio treći astronaut Michael Collins, i onda se ta trojka sretno vratila kući, odnosno oni su morali upaliti motor servisnog modula da bi bili izbačeni iz putanja oko mjeseca, da bi krenuli prema zemlji, ali leteći prema zemlji, kompozicija se, odnosno svemirski brod Apollo, ubrzavao se sve do te mjere da opet ušao u atmosferu sa onom fantastičnom brzinom od 40.000 km/h, s kojom brzinom je i krenuo prema mjesecu, i sam komandni modul, sama kapsula koja se na kraju odvojila od servisnog modula, ona je imala dovoljno siguran toplotni štit koji je izdržao i temperature na vanjskoj strani na jednom mjestu i 2700 stupnjeva Celzijusa, i kapsula je ostala zaista sačuvana, u njoj nije bilo pregrijavanja iznad određene mjere, i kapsula Apollo je sretno ušla u te gušće donje slojeve zemljine atmosfere. Na visini od 3000 metara započelo je otvaranje 3 glavnih padobrana koji imaju promjeru po 25 metara, i sa brzinom od 35 km/h, ljujući se na padobranima, kapsula Apollo sretno se spustila na površinu oceana. Inače, sama kapsula ili komandni modul ima svega 5,5 tona, ali to je sve što ostane od one velike rakete koja je teška, dakle, gotovo 3000 tona. Treba reći da se svemirski brod spustio nekoliko kilometara dalje od nosača aviona, i onda su astronauti bili pokupljeni, ali tako da su prvo morali obući specijalna zaštitna odijela da ne bi došlo do eventualne kontaminacije sa nekom mješćom materijom na zemlji, iako se znalo da na mjestu ne može biti nekog života, ali bila je ta predostrožnost. Astronauti su obukli specijalna odijela sa specijalnim maskama, i onda su jedan po jedan bili helikopterom povučeni iz svoje kapsule. Došli su na nosač aviona, 3 astronauta su na nosaču aviona ušli u jednu specijalnu karantenu sa građom, to je jedna velika aluminijska kutija kao jedan veliki kavez u kojem su astronauti bili zatvoreni nešto više od 2 tjedna, i tek kada se vidjelo da nema nikakvih problema, da tu ne može biti nikakve kontaminacije, tek su onda astronauti bili pušteni da mogu ići svojim kućama, svojim obiteljima, i tako je to sasvim sretno završila ta misija Apollo 11, prva od ukupno 6 čovjekovih ekspedicija na mjesecu. Još je 10 astronauta hodalo po mjesecu, a onda je Apollo program prekinut zbog navodno velikih troškova. Pitanje je kada će se čovječanstvo vratiti na mjesec i tko će biti 13. astronaut koji će hodati po površini mjeseca. Na mjestu slijetanja mjesečevog modula ostala je pločica sa sljedećim natpisom: Ovdje su ljudi s planeta Zemlje prvi put stupili na mjesec. Srpanj, godine gospodnje 1969. Dolazimo u miru za cijelo čovječanstvo. Povijest četvrtkom. Slušali ste još jednu emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija Povijest četvrtkom. Uz svemirski rock and roll od vas se danas opraštaju glazbena urednica Melita Jambrošić. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimili Daniel Turk, Tomislav Gušić i Marija Pečnik. Emisiju uredili i vodili Nataša Ricijaš i Dario Špelić. Lijep pozdrav i slušajte nas i sljedećeg četvrtka u isto vrijeme.